Dobrodošli u školu turskog jezika. Najbrži, najlakši i najzabavniji način za učenje turskog jezika. U prošloj lekciji naučili smo brojati na turskom jeziku. Nadam se da ste odvojili malo svog vremena za uvježbavanje brojeva, jer će vam danas oni dobro doći. Učit ćemo riječi i fraze koje će nam pomoći dok obavljamo shopping u Turskoj. Prije svega, morate znati kako pitati koliko košta. Bu kaç para? Bu kaç para? Jeste li spremni za shopping u Turskoj? Krenimo! Ugledate li nešto što vam se sviđa i želite pitati trgovca koliko to košta? Prva stvar koju ćete mu reći je affedersiniz. Sjećate li se šta to znači? Affedersiniz znači oprostite. Affedersiniz, bu kaç para? Želite li biti precizniji i pitati koliko ovo košta? Možete pokazati na to, ali ako držite to što želite, upotrijebit ćete ovo, bu. Affedersiniz, bu kaç para? Affedersiniz, bu kaç para? Međutim, ako pokazujete na neki predmet, bolje će vam odgovarati ono, şu. Affedersiniz, şu kaç para? Affedersiniz, şu kaç para? Trgovac sada može odgovoriti bu, ovo, ili şu, ono, ili pak o, to. I zatim vama reći cijenu. Na primjer, bu 21 lira. Şu 21 lira ili o 21 lira. Koji je broj 21? Neću vam reći. Ok, to je 21. Dakle, košta 21 liru. Vrijeme je za par savjeta. Koliko košta također možete reći i koristeći ne kadar. Na primjer, bir espresso ne kadar. Bir espresso ne kadar. Koliko košta jedan espresso? Možete li sada brojati lire na turskom? Ovo i još mnogo toga naučit ćemo sljedeći put. Görüşmek üzere.